American Association of Airport Executives, nevladina udruga koja prije svega usredotočena na poslove u Americi, ali utjecaj širi i na druge zemlje u strukovnom svijetu. Okuplja 2500 izvršnih voditelja sa 900 američkih aerodroma, uključujući sve važnije komercijalne zračne luke. Ima otprilike 5000 članova. Osim korporativnih i članova akademske zajednice, u njoj je 500 međunarodnih, najviše iz Kanade, zatim iz Srednje i Istočne Europe, te nekoliko iz Južne Amerike. Riječ je o utjecajnoj strukovnoj organizaciji koja zastupa zračne luke u Federalnoj upravi za avijaciju, Upravi za prometnu sigurnost i Kongresu, olakšavajući tako donošenje propisa i rješavanje pitanja o financiranju, sigurnosti, zaštiti okoliša te ostalih važnih za strateško planiranje i redovito funkcioniranje zračnih luka. Konferencije povremeno održavaju u Dubrovniku. Tijekom pripreme stručnog skupa iskoristili smo priliku i razgovarali sa Spencerom Dickersonom, potpredsjednikom udruge. U proteklih 12 godina u Dubrovniku smo organizirali nekoliko konferencija. Sljedeća će se održati od 4. do 6. lipnja na temu funkcioniranja službe za korisnike. U Americi održavamo 90 konferencija na godinu i uz 5 međunarodnih pomažemo treniranju voditelja aerodroma na globalnom tržištu. Kako bismo unaprijedili svoj rad, održavamo tečajeve o novoj tehnologiji, izdajemo magazin te upotrebljavamo svoj TV studio. Obilno se koristimo suvremenom tehnologijom, poboljšavajući tako rad odgovornih zaposlenika aerodroma u cijelom svijetu. U čemu je specifičnost American Association of Airport Executives-a? Za razliku od organizacije Airport Council International, čiji su članovi pravne osobe, odnosno aerodromi, naši su članovi fizičke osobe. Dijelimo mnogo problema, drugačiji nam jedino fokus. Naime, Airport Council International se uglavnom fokusira na veće putničke aerodrome, a mi smo usredotočeni na profesionalni razvoj individualaca. To je razlog zbog kojeg se koncentriramo na izobrazbu, organiziranjem konferencija, seminara i tečajeva. Imamo i program akreditiranja i certificiranja za upravitelja aerodroma u kojima je težište na menadžmentu i koji završava zahtjevnim pisanim i usmenim ispitima. Kakav je model vaše suradnje s Kongresom? U segmentu zračnog prometa i prometa općenito, mnogo je aerodromskih pitanja o kojima odlučuje Kongres, ponajprije onih o financiranju. Kongres osigurava otprilike 3,5 milijardi američkih dolara na godinu za američke aerodrome. Taj se novac ulaže preko Federalne uprave za aerodrome i odobrava se rekonstrukcija pista i rulnih staza za spasilačko-vatrogasne postrojbe te druge sigurnosne programe. U nekim se slučajevima upotrebljava i za gradnju terminala i druga infrastrukturna ulaganja, odnosno za prioritete pojedinog aerodroma. Riječ je dakle o golemom iznosu, zato surađujemo s Kongresom i zajedno planiramo aktivnosti kako bismo osigurali što izdašnije financiranje. Naravno, zalažemo se za financiranje kapitalnih razvojnih programa, većinom infrastrukturnih ulaganja. Taj se novac ne rabi za tekuće operativno poslovanje. U Americi 800-tinjak aerodroma pruža komercijalne avijacijske usluge, od kojih 500-tinjak mora imati kontrolni toranj zračne plovidbe. Ostaje dakle od 300 do 400 javnih aerodroma koji pružaju komercijalne zrakoplovne usluge, prihvat i otpremu putnika, a nemaju toranj za kontrolu leta. Taj način funkcioniranja podrazumijeva mnogo pravila kojih se treba držati, ali tehnički ti aerodromi nemaju kontrolni toranj. Mnogo je aerodroma na kojima je promet mješovit, s uzletno-sletnim stazama koje presjecaju jedna drugu, sa zahtjevnim meteorološkim uvjetima i geografskim elementima. Na njima je važno imati kontrolni toranj. Međutim, među njima ima i aerodroma koji se rabe samo za generalnu avijaciju. Dakle, parametar nije samo komercijalnost, nego i frekvencija i mješovitost operacija zrakoplova. Stoga ima aerodroma sa kontrolnim tornjevima koji uopće ne pružaju usluge prihvata i otpreme putnika, nego su namijenjeni školovanju i drugome. U SAD-u znači imamo 500 kontrolnih tornjeva. Još bi vam jedna posebnost mogla biti zanimljiva. U pola kontrolnih tornjeva rade FAA-vi zaposlenici. On ih zapošljava, obrazuje, dodjeljuje im certifikate. Druga su polovina takozvani ugovorni tornjevi. Svi kontrolori u njima imaju FAA-ve certifikate zbog kojih ispunjavaju zahtjeve jednake onima koji vrijede za redovite FAA-ve kontrolore.
Međutim, njihovi su zaposlenici umirovljenici, studenti i drugi, rade manje sati za manju plaću i imaju za nas povoljnije ugovore. Tako se može mnogo uštedjeti, zato možemo reći da je program ugovornih kontrolnih tornjeva isplativ za porezne obveznike i jamči sigurnost zračnog prometa na mnogo aerodroma koji nemaju kontrolni toranj. Većina aerodroma o kojima govorimo financijski je samoodrživa. Što je aerodrom veći, to je veći njegov neto prihod koji se vraća u kapitalnim programima. Unatoč tomu, aerodromi se u SAD-u sufinanciraju. Kakva je uloga države i lokalne zajednice? Općenito, većina aerodroma u Americi financijski je samoodrživa. Drugim riječima, prihod koji dobivaju od naknada za operacije tvrtki, najam terminala te koncesijski prihod potpuno pokrivaju troškove vođenja aerodroma, održavanja piste i stajanke, terminala i aerodromskog menadžmenta. Međutim, manjim aerodromima, čak i nekim koji imaju redovite komercijalne letove, treba financijska potpora lokalne zajednice da bi se troškovi izravnali s prihodima. Naravno, zbog velikih ekonomskih izazova u našoj zemlji nastoji se da sufinanciranje bude minimalno. Svi građani, lokalna zajednica i državna vlast ulažu golem napor da cijene održe niskima i poštede porezne obveznike. No manji aerodromi svakako trebaju financijsku potporu lokalnih vlasti, državne subvencije ili prihode i pomoć iz raznih fondova. Što mislite o politici otvorenog neba između Amerike i Europe? Vjerujem u deregulaciju zračnog prometa i zrakoplovne industrije, domaće i međunarodne. Podupirem tu politiku, pustimo da tržište odredi letove, neka vlade odrede pravila, a tržište neka određuje isplativost pojedinih letova. To vlade ne bi trebale kontrolirati. Iako moramo poštovati suverenitet svake države, jasno je da svi putnici koji putuju bilo iz Hrvatske ili Rumunjske, bilo iz Amerike, Kine ili Brazila, moraju imati jednaku udobnost i sigurnost. Stoga regulatori zračnog prometa dobro surađuju, razmjenjuju i šire informacije te ujednačuju sigurnosne standarde kako bi svi putnici imali jedinstvenu razinu sigurnosti, a subjekti u zrakoplovstvu pružali ujednačenu razinu usluge. Kako usklađujete promet generalne i komercijalne avijacije? Generalna avijacija glavna je sastavnica američkog zračnog prometa. Ima vrlo malih aerodroma namijenjenih generalnoj avijaciji, sa najviše 20.000 operacija na godinu. Međutim, važna su prometna poveznica za mnogo gradova i mjesta, pogotovo za ruralne sredine, zbog čega su iznimno važni u nacionalnom zračnom sustavu. Aerodromi namijenjeni generalnoj avijaciji jednako su tako važni za velike gradove jer rasterećuju velike aerodrome u New Yorku, Washingtonu, Chicagu, Los Angelesu, Miamiju, Dallasu i drugima. Naš je zadatak da maksimiramo promet i poslovanje zračnih prijevoznika na glavnim, na velikim aerodromima, a da ostatak prometa preuzme mnogo malih aerodroma oko njih. Stoga stvaramo uvjete i pomažemo generalnoj avijaciji da lete na njih kako bi na velikim aerodromima otvorili kapacitete potrebne tvrtkama. Kako sa stajališta struke procjenjujete odluku hrvatske vlade da zračnu luku Zagreb da u koncesiju? 200-tinjak najvećih i najuspješnijih aerodroma u SAD-u ustrojeno prema koncesijskom modelu sličnom onom koji se namjerava primijeniti u zračnoj luci Zagreb. I ja i moji kolege mislimo da je to inovativno, pametno, te da Zagreb postavlja u vrlo aktivan položaj zbog kojeg će postati glavni aerodrom u regiji. Taj je model orijentiran na biznis i neavijacijske prihode, što rasterećuje tvrtke, pa tako i cijenu karte koju putnik mora platiti. Neavijacijski su prihodi budućnost, to je sigurno. Sve stoga ide prema tome da Zagreb preuzme glavnu ulogu u regiji i Europi. Pokušavamo dogovoriti partnerstvo sa zračnom lukom Zagreb radi izobrazbe menadžmenta. Naime, i u Zagrebu planiramo osnovati regionalni centar za školovanje. Vrlo smo uzbuđeni zbog toga i nadamo se velikom uspjehu. Glavni su nam ciljevi partnerstvo između zračne luke Zagreb i American Association of Airport Executives-a, te suradnja preko naših međunarodnih organizacija kako bismo na kraju ponudili sve vrste školovanja i treninga u programima koje bi odobrila i Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo.
Zračna luka Zagreb posluje prema načelu izvrsnosti. Kada se sagradi novi terminal, bit će to aerodrom svjetske klase. Zbog toga smo sretni što smo se vratili u Hrvatsku. Američki državljani vole dolaziti ovamo jer je to prekrasna zemlja. Impresionirani smo ovdjašnjim ljudima. Bilo bi izvrsno da još poboljšamo suradnju između svojih dvaju zemalja.